Pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu Retrospektive. Za danas smo vam pripremili igru koja je izuzetno kritički hvaljena i koja je obuzela gaming industriju 2018. godine. Naravno, radi se o tadašnjoj PlayStation ekskluzivi Spider-Manu. Radi se o God of Waru. No prije nego krenem s obradom današnje igre, valjalo bi napraviti vrlo kratak rezime i sumirati događaje iz prijašnjih naslova. Treba spomenuti da se u videu nalaze spoileri o cijelom God of War serijalu do Ragnaroka, tako da gledajte na vlastitu odgovornost. Naš protagonist je Kratos, polubog rođen u Sparti. Zbog svojih nezemaljskih sposobnosti poprilično lako i brzo napreduje spartanskoj vojsci te postaje general. Ipak on zadržava i svoju mekšu stranu, pa se tako ženi i osniva obitelj. Tijekom jednog od mnogih vojnih pohoda, tadašnji grčki bog rata Ares izdaje Kratosa, stavljajući ga u situaciju u kojoj nenamjerno ubija vlastitu obitelj. Taj događaj ostavlja ogroman utjecaj na Kratosa, kojeg istog trena raskida svoju odanost Aresu. Na samom kraju prvog God of War-a, Kratos uspjeva realizirati osvetu nad Aresom, uzimajući mu život, a istovremeno i titulu novog boga rata. Takav razvoj događaja ne ostaje nezamijećen ni od vrhovnog boga grčke mitologije, Zeusa, koji u Kratosu počinje uviđati sve veću prijetnju. Ono što slijedi je sukob između Kratosa i cijelog Olimpusa, koji se odvija kroz preostale dvije igre. Tijekom God of War 2 se i također saznaje kako je i sam Zeus zapravo Kratosov otac. Nakon dvije Kratosove smrti, ali i dva povratka iz podzemlja, i nakon što su mnogi grčki bogovi doživjeli svoj kraj, Kratos konačno pobjeđuje i ubija Zeusa. Zbog pretrpljenih rana i sukoba i sam umire, te time i završava God of War priča smještena u grčkoj mitologiji. Naravno, Kratos ni treći put u stvari ne umire, već se radnja prebacuje u Skandinaviju, odnosno nordijsku mitologiju. Prije nego nastavim, volio bih samo napomenuti kako ja nisam odigrao ove starije God of War naslove. Dojma sam da, iako God of War iz 2018. može stajati kao sam na svome, ako želite potpuni Kratos experience, bilo bi dobro odigrati što više prethodnih igara. Tijekom igranja mi je bilo očito da bi neke scene bolje shvatio i jače emocionalno doživio da sam pratio Kratosovu avanturu od samoga početka. U reinvenciji God of War-a, Kratosa zatičemo u trenutku kada njegova žena Faye umire, te on i njegov sin Atreus imaju zadaću ispuniti njenu smrtnu želju. Prosuti njen pepeo s najvećeg vrha 9 carstva. Kratosov i Atreusov odnos se tijekom putovanja konstantno dinamično razvija. Bilo je poprilično zanimljivo vidjeti kako se moćni Kratos snalazio u ulozi roditelja. Nerijetko sam imao osjećaj kao da ovom liku ništa nitko ne može, no onda se u drugoj sceni čini potpuno izgubljen jer ne zna kako pristupiti vlastitom sinu. Njihov odnos u velikoj mjeri podsjeća na odnos Joela i Ellie iz Last of Us. Ipak, istaknuo bih da mislim kako ipak nije dostigao takvu razinu uvjerljivosti i suptilnosti. Često sam shvaćao što kreator u datom trenutku želi prikazati, no ponašanje likova nije bilo sukladno dotad izraženoj karakterizaciji. Tako se primjerice Atreusovo emocionalno stanje nastavlja nakon cutscena tijekom gameplaya. To je samo po sebi odlično sredstvo karakterizacije dok zadržavate kontrolu nad likovim. No Atreusove reakcije su često bile prenaglašene, zbog čega se gubio osjećaj autentičnosti. Na primjer, dosta rano pri samom početku igre, Atreus po prvi put oduzima ljudski život. To ga, logično, poprilično pogodi. No način na koji je to sprovedeno kroz gameplay jest da morate stisnuti kocku nekoliko puta kako bi vam dobacio lanac da ga možete doseći. Ako kocku ne pretisnete, on će doslovno zamišljeno stajati, što u tom trenutku nikako nema smisla. Ovo je manja zamjerka i svejedno itekako cijenim što su pokušali napraviti, a u nekim trenucima su i svakako uspješno realizirali taj način naracije. Vašem putovanju se naknadno pridružuje i najpametniji čovjek u svih 9 carstva, Mimir. No ne pridružuje vam se cijeli Mimir, već samo njegova glava koju je prvotno potrebno oživjeti. On je savršen dodatak vašoj grupici, ponajviše zbog strukture level dizajna. Naime, igra usvaja svojevrsni hub world design, te sadrži side questove uz glavne misije. Svaki put kada se udaljite od glavne misije, likovi će međusobno početi pričati, pa se na taj način produbljuje lore i ne gubi tijek priče. Mimir vas između ostalog informira o povijesti i raznim pričama nordijske mitologije.
tako često spominje sukob Esir i Vanir bogova. U Esir klan spadaju bogovi kao što su Odin i Thor, koji su prikazani kao svojevrsni negativci sukoba. S druge strane, u Vanir bogove spada Freja, bivša Odinova žena koja se također pojavljuje u igri. Zamisao da su se ti moćni bogovi borili na odredištima kojima mi sada prolazimo, dala je osjećaj povijesti i veličanstvenosti samom svijetu. Još jedna tematika koja se često pojavljuje je ona o rasi Jötnar, odnosno divovima. To se također veže direktno s glavnom pričom jer otkrijete kako se najviši vrh i vaša krajnja destinacija nalazi u carstvu divova Jutunheimu. Komunikacija o navedenim temama svakako je dala neke zanimljive detalje i pozadinu likovima koje susrećete, a također je stvarala iščekivanje i probudila maštu o tome što ću još sve proživjeti. Grčki bog koji je najviše zastupljen u igri i koji je praktički glavni antagonist priče je Baldur. Inače Thorov brat i sin od Freje, Baldur je besmrtan i on ne može osjećati fizičke podražaje. Čarolija podarena od njegove majke Freje, koja ga bezuvjetno voli i koja ga je samo htjela zaštititi. Baldur na Čaroliju gleda kao prokletstvo zbog kojega i intenzivno mrzi svoju majku. Pod intenzivno mislim, mrzi je dovoljno da je želi ubiti. On se prvi put pojavljuje na samom početku igre koje je maestralno odrađen. Prvih 20 minuta poprilično je sporo bez mnogo gameplaya i akcije. To se naglo i drastično mijenja jednom kada se pojavi Baldur. Tada počinje vjerojatno jedan od najboljih boss fightova ikada. Borba s Baldurom je vrlo dinamična i prostire se između nekoliko faza. Također se izmjenjuju sekvence gameplaya i filmske scene u kojima nemate kontrolu nad Kratosom. Ti prijelazi su apsolutno fluidni s obzirom na to da je cijela igra provedena bez rezova i naglih izmjena kuteva kamere. How incredibly disappointing. Come on then. Zbog toga često nisam bio siguran upravljam li trenutno Kratosom, pa sam za svaki slučaj spamao tipke napada ako mi igra slučajno vrati kontrolu. To vas drži itekako angažiranim i investiranim u same scene koje se pred vama odvijaju. Osim što je prva boss fighta postavila izrazito visoke standarde te podigla ljestvicu za sve druge bosseve, konstatirala je i kakva moćna bića se u nordijskom carstvu nalaze. Svakako je podigla uloge i unijela osjećaj nemira, znajući da vas zbog nekog razloga Odinovi sljedbenici traže. Prije nego prokomentiram i druge boss fightove koje igra sadrži, kratko bih spomenuo kako sam igru prešao dva puta. Drugi put sam igrao na težini Give Me a Challenge, koja je treća od mogućih četiri. Mogu vam reći da su protivnici uistinu i bili izazov, pa sam se morao mnogo više investirati u sam gameplay, ali i u light RPG mehanike koje su u igri dostupne. Kombat mi je na toj težini bio mnogo bolji i više zadovoljavajuć, što je pospješilo cjelokupni experience. Nažalost, igra ne sadrži toliko mnogo nezaboravnih boss fightova raspoređenih tijekom glavne avanture. Nerijetko su bossevi razni trolovi, ogrovi ili takozvani drevni koji zapravo spadaju u rasu golema. Oni su zabavni neprijatelji sami po sebi, no imao sam dojam da je igra često pretjerala s time koliko puta se s njima borite. Često sam došao do dijela gdje sam napokon očekivao kako ću susreti skroz unikatnog bossa, da bi na kraju ispalo kako se opet borim protiv trola koji eventualno ima dva nova napada. S druge strane postoje neobavezni bossovi Valkire. Valkire su djeve koje zapravo odlučuju koje duše nakon smrti odlaze u nordijski raj, odnosno Valhalu. Borbe s njima su apsolutno nabijene adrenalinom, te su izuzetno teške. Da bi svaku pojedinu Valkiru svladali, morat ćete itekako taktizirati i naučiti njihove obrasce napada, te kako ih izbjegnuti. Šteta što nisu rasprostranjene i uključene u glavnu misiju, jer mislim da bi svakako izbalansirale probleme s manjkom raznolikih bosseva. Jedini drugi boss fight, osim onog s Baldurom, jest s Modijem i Magdijem, sinovima Tora koji također služe Odinu i koji vas po njegovoj naredbi traže. Surrender. The All-Father demands it. Borite se s njima dvoje istovremeno, što sukob čini skroz jedinstven i kreativan. Jednom kada im skinete dovoljno energije, Magdi udara u Modijev štit, pa se tada spusti gusta magla popraćena munjama.
tada ulazite u segment borbe kada se morate zajedno s Atreusom braniti, odnosno spoznati iz kojeg smjera će vas braća napasti. Svakako sam priželjkivao više ovakvih borbi, no istodobno je razumljivo kako ih nema toliko puno s obzirom na to koliko su kvalitetno odrađene. Kada pričamo o kombatu izvan boss fightova, odnosno osnovnom gameplay loopu, on je isto realiziran na vrlo visokom nivou. Sam osjećaj udaranja, odnosno protivnikovih reakcija na vaše udarce, je izvanredan i veliki dio zašto je kombat toliko zarazan. Drugi razlog je sama količina mehanika kojih ima na pretek. Kratos ima tri stava, to jest može se koristiti trima oružjima. Prvo oružje su njegove šake, koje znatno ošamučuju protivnike, pa ih često možete dokrajčiti raznim finišerima. Drugo oružje koje možete koristiti od samog početka je ubojita, dosta veća, Leviathan sjekira. Nju možete i bacati, te na taj način zaleđivati određene protivnike. Treće oružje su ikonični Blades of Chaos, koje steknete tijekom putovanja. Oni donose nove elemente kontrole okruženja i udaranja mnogo više protivnika odjednom, točno ono što je sjekiri falilo. Sva tri stava nadograđujete dodatnim potezima i skillovima. Da bi se nove poteze realiziralo, potrebno je pritisnuti određene kombinacije tipki. Tako se primjerice prvotno morate izmaknuti u određenom smjeru, pa onda napasti. Tada Kratos izvodi nove animacije napada, koje su uglavnom dosta jače nego regularni napadi. S vremenom vam ti novi udarci ulaze u takozvani muscle memory, te ih počnete izvoditi automatski. Zbog toga stvarno imate osjećaj kao da ste i sami itekako napredovali uz Kratosa. Dok stavove unaprijeđujete novim aktivnim potezima, za nadograđivanje statistika oružja i štitova pobrinili su se dva patuljka Brock i Sindri. Oni su legendarni kovači koji vas opskrbljuju najboljom opremom ako im za nju dovoljno platite. Iako ova unapređenja nisu toliko vidljiva o samom gameplayu, svejedno se itekako osjetila razlika jednom kada sam se odlučio usmjeriti na konkretan build i maksimizirao određenu karakteristiku. To se pogotovo istaknulo kada sam igrao na Give Me a Challenge težini. Brock i Sindri su također super simpatični likovi koji vas šalju na neke od najboljih side questova u igri. Uz to su i izuzetno smiješni. Prvotno su posvađani pa stalno ogovaraju jedan drugoga, a Sindri pati od opsesivno-kompulzivnog poremećaja pa tako ne može podnijeti nečistoću koja je praktički neizbježni dio posla. No. Tell me what? Did you put this wheel in your mouth? Oh god, I'll vomit. I'm not kidding, I'll throw up on it. It is nothing. U svako oružje možete integrirati i do dva takozvana runic napada. To su najjači epic napadi, pa se zbog balansa gameplaya ne mogu konstantno koristiti. Jednom kada ih upotrijebite, određeni period postaju blokirani. Ja sam ih najčešće odmah u početku istrošio kako bi se taj cooldown što prije napunio te kako bi ih opet imao na raspolaganju. Nažalost, i njih također možete nadograđivati i to svaki do zadnjeg trećeg levela. Takav dizajn me tijekom oba prelaska izričito demotivirao da još više eksperimentiram s ovim napadima. Jednom kada bi specifične runic napade nadogradio do treće maksimalne razine, nisam vidio razlog da dodatni XP investiram u druge. XP se može koristiti za otključavanje prije spomenutih novih poteza, pa sam to uvijek prioritizirao ispred runic napada. Tako sam najčešće ostao s nekoliko runic napada koje sam cijelo vrijeme upotrebljavao tijekom igranja. Ne smijem zaboraviti spomenuti još jedan dodatak kombatu kojega je itekako diferencirao od većine hack and slash avantura. Atreus nije pasivni element koji vas po strance gleda dok vi mlatite valove i valove neprijatelja. On je opremljen lukom i strijelom te na vašu zapovjed gađa bića protiv kojih se borite. Kasnije dobiva i pristup i magičnim strijelama koje pospješuju njegove napade i otvaraju dodatne kombinacije za suradnju sa Kratosom. Uz napade iz daljine, isto tako na neprijatelje može skočiti, gušiti ih i poslužiti Kratosu na pladnju. Odličan je dodatak, te gameplay bez njega nikako ne bi bio isti. Što se tiče raznolikosti i varijacije redovnih neprijatelja, ona nije loša. Ima dosta raznih čudovišta te se oni s obzirom na koja su vrsta ponašaju drukčije. Izdvojio bih vješticu zvanu Revenant, koja je izričito creepy prvi puta kada ju susretnete. So we're going to war, is this scary thing? Ona ima sposobnost ući u svojevrsne stanje nevidljivosti, te ju tada ne možete udariti.
Jednom kada iza njega izađe, prema vama pošalje napade iz daljine koje je ekstremno teško izbjeći. Skroz je iritantna i naporna, no na pozitivan način. Forsira vas da potpuno promijenite pristup gameplayu i postanete izrazito agresivni kako ne bi stigla ući u svoju nevidljivu formu. Još jedan neprijatelj zbog kojih sam više puta skoro razbio joystick su tamni vilenjaci. Oni se često kreću u rojevima, mogu letjeti, te donekle podsjećaju na kukce. Isto tako vas mogu oslijepiti i potpuno dezorijentirati. Ukoliko u tome uspiju, sljedećih 15 sekundi jedina je misija pobjeći i preživjeti. Skužio sam da su mi najbolji neprijatelji često u jednu ruku bili iritantni. Nekoliko puta bi podbacio u sukobu s njima, stvari bi postale osobne i onda kada bi ih napokon savladao, osjećao sam dopaminski efekt uspjeha. Jedan element koji do sad nisam spomenuo, a koji pospješuje mnoge scene u igri, je muzika. Glazbeni skladatelj iza soundtracka u God of War-u je Bear McCreary. Ja sam se već prije susreo s njegovim radom, ponajviše u seriji Black Sails, a u skorije vrijeme skladao je i za novu seriju Rings of Power. Mislim da je McCreary odradio odličan posao. Neki događaji uopće ne bi funkcionirali bez njegovog umjetničkog dodira. Tako na primjer sama početna scena koja prikazuje kremiranje Kratosove preminule žene Faye ne bi imala ni približan emocionalni efekt da sama muzika nije toliko dobra. Vi niste direktno upoznali i doživjeli Faye, pa se zbog toga niste niti mogli s njome povezati. Ipak, osobno sam u potpunosti suosjećao s likovima zbog same produkcije i glazbene kompozicije. Tome potpomaže i odličan voice acting gotovo svih likova koji se u igri nalaze. Kratosu po prvi put daje glas Christopher Judge, zamjenjujući Terensa Kersona. Kratosov glas najčešće je iznimno bezemotivan. Međutim, u trenucima kada je Atreus u opasnosti, Kratos u potpunosti zna poluditi, kada Judgeov duboki glas pogotovo dolazi do izražaja. Njegovo sveukupno nastupanje je vrhunsko, te Kratosu donosi osjećaj zrelosti i iskustva. Iako je igra izašla samo za PlayStation 4, grafika je i dalje odlična, a svijet često prekrasan. Bez obzira što nije dizajnirana kao potpuni open world, ona svejedno zadržava osjećaj grandioznosti. U trenucima kada prelazite nešto više planinske predjele, dobijete dojam cijelog svijeta oko vas, a često i puta koji ste već prošli. Kroz cijeli hub dio Midgarda se također proteže divovska zmija zvana Jormungand. Gdje god pogledali, uhvatit ćete barem manji dio njenog ogromnog zmijolikog tijela. U nekoliko slučajeva s njome ćete morati komunicirati, a njeno kretanje promijenit će razinu jezera, što mijenja hub destinaciju i otvara pristupe novim lokacijama. Ovaj koncept potpuno je genijalan i demonstrira koliko je level design kvalitetan i kreativan. Iako sam kroz današnji video naveo nekoliko negativnih strana God of War-a, cjelokupni dojam je i dalje itekako pozitivan. I stvarno mislim kako je igra ogromno postignuće developera Santa Monica. Nažalost, kraj igre me također malo razočarao, ponaviše jer završava dosta naglo. Na kraju igre ponovno ulazite u sukob s kime drugime nego Baldurom. Ovoga puta se slučajno ozlijedi i Melom, biljkom koja je jedina mogla razbiti čaroliju besmrtnosti. Time su se ulozi u sukobu izjednačili, a to tjera i Freju da se uključi u okršaj. Ona vas svim snagama pokušava razdvojiti, ne bi li spasila svog sina. To ovu posljednju borbu čini još posebnijom i još više nabijenom akcijom. Baldur ovoga puta svako malo mijenja način borbe, te se prebacuje iz lerene u vatrenu formu. S obzirom u kojoj je formi, Kratos mora koristiti drugo oružje, inače mu se ne može nauditi. Nakon što ga uspijete pobijediti, nastavljate svoj put prema carstvu divova. Pošto je svako drugo carstvo sadržavalo poveći segment gameplaya, nisam očekivao odjevnu špicu nakon samo nekoliko minuta provedenih u njemu. Čim zakoračite u Jotunheim, praktički ste na samom vrhu, te je jedino što preostaje rasuti Fein Pepeon iz planinu. Taj zadnji dio također otvara mnoga pitanja, na koja ostanete bez odgovora. Otkrijete kako su svi divovi izumrli, da je i Fey bila div, no ne znate što im se dogodilo i zašto vas je ona poslala na ovo putovanje. Može se zaključiti kako vas je poslala kako bi se Kratos i Atreus zbližili i upoznali, no mora biti i neki razlog na svojevrsnoj makro razini. Odmah se znalo da će postojati nastavak, no mislim da se cliffhanger mogao malo bolje realizirati. Ovime zaključujemo današnju epizodu Retrospektive. Puno bi nam značilo da lupite like ako vam se sviđala. Također nas zanima jeste li imali slične prigovore na igru
i jesam li po vašem mišljenju previše cjepidlačio. Hvala vam na gledanju i nastavite nas pratiti za sve vezano uz gaming na Game Hubu.